Nuklearna elektrana Krško kao i do sad opredjeljena je na potpuno i više nego iznad standarda poštivanje svih zahtjeva koje nam daju regulatorni okviri, tako kako u nuklearnoj sigurnosti, tako i u području zaštite okoliša. To i dokazujemo ponovnom recertifikacijom našeg sustava ISO 14001 u poštivanju standarda zaštite okoliša, kao i s našim ispustima radioaktivnih tvari u okoliš koji su daleko ispod onoga što je zakonodavstvom određeno. Mi smo osim toga vrlo otvoreni i dalje prema javnosti, želimo raditi transparentno, što i dokazujemo redovitim konferencijama za novinare, našim mjesečnim izvješćima koja su već sada 30 godina postala i tradicionalna. Primili smo ove godine preko 5400 posjetitelja koji odlaze s našeg objekta uvjereni kako radimo u skladu sa standardima i kako smo izuzetno važan i okolišno prihvatljiv objekt. Mi ćemo u budućnosti se i dalje truditi ispunjavati sve zahtjeve koji se pred nas stavljaju, kako u smislu energetskih, znači ostvarivanje visokih ciljeva proizvodnje, tako i u smislu poštivanja okolišnih standarda i življenja u skladu sa svim dionicima koje imamo u svom procesu. Mi kao Nuklearna elektrana Krško smo već sa međudržavnim ugovorom izuzeti od obveze brinjenja oko odlagališta radioaktivnog otpada i to je na sebe su preuzele države. Premda je to jedan od ključnih koraka koji će nam omogućiti dugoročni pogon nakon 2023. godine. Dok god se ne ostvare preduvjeti za preuzimanje otpada sa lokacije Nuklearne elektrane Krško, mi ćemo se truditi i uspjeti u tome da ga na siguran način u skladu sa zakonskim ograničenjima skladištimo. A Hrvatska, kao što vjerojatno znate, je krenula u proces izbora lokacije i uspostavljanja dugoročnog skladišta na teritoriju Republike Hrvatske za polovicu radioaktivnog otpada koji se nalazi u Nuklearnoj elektrani Krško, kao i za radioaktivni otpad koji se nalazi u Republici Hrvatskoj. Procesi su u tijeku i nekakav optimističan stav glede na te procese, ja bih rekao da možemo imati. Pa kao što sam vam rekao, Nuklearna elektrana i moja pozicija trenutno kao člana uprave ne sudjeluje u trajnom zbrinjavanju radioaktivnog otpada, tako da bi se možda suzdržao od komentiranja razloga zašto je Republika Hrvatska i Republika Slovenija došla do dogovora do kojeg su došli.